Stanić Group Industries je na ovogodišnjem sajmu gospodarstva u Mostaru predstavlja sa svoja dva brenda, a to su Miss i Stamal. Posebno smo ponosni na nove proizvode u našoj ponudi, a to je pureći asortiman koji se sastoji od visokokvalitetnih purećih dimljenih prerađevina i polutrajnih proizvoda, ali i svježeg mesa. Jedan dio štanda je posvećen znači Boreasu, znači distributivnom stvarima, znači što se tiče pića. Tu je prije svega Heineken, tu je Karlovačko pivo, tu je Amstel, zatim tu je i Laško koje smo počeli da distribuiramo od nedavno, zatim Juicy Sok, zatim žestoki segment pića Diageo, znači Smirnov, Johnny Walker i vina Plantaža. Dok na drugom dijelu štanda imamo znači Stanć Trade, to je segment LG, Sony i tako dalje. Ukrasno bilje, sezonsko cvijeće, trajnice, gođi, sad novi onaj bobčasto voće, povrće i eto jako smo zadovoljni. A što naše posjetitelje najviše zanima? Pa najviše zanima sezonsko cvijeće i aronija, sad im je aronija baš zanimljiva, pa tako da pitaju da stavljaju. Potencijali koji naš kanto ima, to je prvom ruku, to je energetski sektor. Drugi jedan značajan potencijal u gospodarstvu su sigurno poljoprivredna proizvodnja. Sljedeći od potencijala imamo značajne kapacitete naše već, znači u prehrambenoj industriji i prehrambenoj tehnološkoj industriji. Također, ja bih posebno ovdje pozornost dao, to su naši turistički potencijali koji su veoma prepoznatljivi kako na turističkom tržištu, tako na ukupnom gospodarskom tržištu.